krenimo i mi Trebevićkom uspinjačom u brda i četinarske šume. Pod nama, dole u kotlini, rasulo se Sarajevo, grad koji još nismo vidjeli, grad koji nas čeka. Hiljade građana moga grada nalaze ovdje svoj odmor i razonodu. Trebević i Jahorina dva su najljepša izletišta mnogih radnih ljudi ovog grada. Oni svojim ljepotama privlače pažnju i ostalih ljudi naše zemlje, kao i hiljada inostranih turista koji ne zaboravljaju da obiđu ljepote ovih čuvenih izletišta. U gradu na Miljacki nema granica. Pred nama na svakom koraku smjenjuju se dva svijeta, dvije kulture. Monumentalna zdanja Austro-Ugarskog carstva i brojne kupole turskih bezistana, amama, džamija i minareta. Baš čaršija sa starim Sarajevom simbol jednog vremena koje prolazi, koje ostaje u vjekovima. Baš čaršija vrijeme koje stoji. Spomenik prohujalih vijekova. Sarajevo, minareta, kubeta, bezistana i krivudavih ulica kojima su gazili njegovi Čabrinovići, principi, Valteri, sanjajući o slobodi. Ovaj grad pamti mnogu jetku riječ i buntarske govore. I ništa nije bilo uzalud, od pisane riječi do metka. Za nama je vrijeme koje stoji. Pred nama je vrijeme koje dolazi, koje je tu. Sarajevo je zakoračilo u novo, ne zato što je siromašno prošlošću, već zato što se u njegovoj legendarnoj prošlosti uvijek sanjalo o budućnosti. To novo svakim danom sve više postaje stvarnost. Godine su prolazile. Grad je svakim danom rastao tu pred nama kao neko koga volimo, čijem se rastu radujemo. I moj grad je dočekivao svoja nova proljeća. Peto, sedmo, deseto, petnaesto. Ovdje u mom gradu ništa nije bilo uzalud, od pisane riječi do metka. U kom trenutku doživjeti Sarajevo? Ujutro kada se behar mnogih rasvjetalih bašta preljeva suncem ili kada rijeke ljudi preplave njegove ulice. Sarajevo, dijelić istoka, dijelić Europe, u jednom istom gradu, bez granica. Na dohvat starom Sarajevu razvija se jedan novi grad koji neprekidno i nezadrživo hrli naprijed. To je grad u svakom smislu te riječi, počevši od onog fantastičnog smisla koji ta riječ ima u bajkama što smo ih slušali kao djeca, pa do historijskih činjenica i statističkih podataka o njegovom napretku danas. Unuci slavnih buntara danas se bezbrižno zabavljaju u mnogobrojnim parkovima. Oni su ponos našeg novog života. Oni nisu rođeni u sjenci straha. Moj grad, grad fakulteta. Grad na Miljacki sa 50.000 učenika i studenata. Grad sa preko 12.000 novih stanova i 190.000 stanovnika. Nova naselja, nove ulice, parkovi, škole, aleje, instituti izmijenili su izgled Sarajeva. I ja ga često ne prepoznajem.
i novih ljudi stvarala je novi grad. Novi u svemu. Novi danas i sutra novi. Na današnji 6. april, kao i uvijek, mi se s ponosom sjećamo tih njegovih pobjedonosnih juriša u novo. 15 slobodnih proljeća u životu moga grada, dovoljno za početak stvaralačke mladosti.